Aktualna društvena situacija često prednastavlja pitanje kome da idemo. Gdje tražiti odgovore i rješenja za mnoga životna pitanja? Ne boj se, Bog još ima zadnju riječ za tebe. Za vjernika odgovor će uvijek biti Sveto pismo. Kome da idemo? Vjerska emisija u kojoj aktualiziramo biblijska čitanja. Kome da idemo? Hvaljeni su si Marija, dragi naši, dobro nam došli ponovno u emisiju Kome da idemo. 12. je nedjelja kroz godinu i za vas aktualiziramo riječ Božju našim svakodnevnim životima. Anita Trešćec glavna je i odgovorna urednica, Siniša Conar emisiju tehnički uređuje, ja sam Iva Kuzmić. I ovog tjedna za vas pripremam i vodim emisiju, dok će nam današnji stručni suradnik biti velečasni Leonardo Šardi. Izvještaj iz Evanđelja koji crkva prednastavlja ove nedjelje vodi nas na more, ali iz perspektive učenika ne baš u neku idilu, nego u Oluju. I dok su učenici s Isusom po takvom vremenu u lađi i plaše se, Isus mirno spava. Što su Oluje u našim životima i zašto se bojimo ako je Isus uz nas? Je li uz nas ili ga nije briga, nego spava? Velečasni Šardi će nam pomoći oko ovih pitanja nakon glazbenog broja, pa ostanite svakako s nama uz otkrivenje i pjesmu Predivan je dan. Probudim se dobro jutro, čujem svijeta glas, osjećam novu priliku za nas. Rosni sati bojama, ispiru sa mrak, vidim novog dana znak. Snene oči otvaram, pružam ruke u sjaj, danas puno sunca meni daj. Tražim osmijeh svjetla tvog da upotpuni moj dan, život divan uđe u moj stan, jer predivan je dan. Predivan je dan, kad nasmiješ se ti, kad nasmiješ se ti.
Kome da idemo? Iz Evanđelja po Marku. Uvečer istoga dana kaže im: prijeđimo prijeko. Oni otpuste mnoštvo i povezu Isusa kako već bješe u lađi. A pratile su ga i druge lađe. Najednom nasta žestoka oluja. Na lađu navale valovi, te su je već gotovo napunili. A on na krmi spavaše na uzglavku. Probude ga i kažu mu: učitelju, zar ne mariš što ginemo? On se probudi, zaprijeti vjetru i reče moru: utihni, umukni. I smiri se vjetar i nasta velika utiha. Tada im reče: što ste bojažljivi? Kako nemate vjere? Oni se silno prestrašiše, pa se zapitkivahu: tko li je ovaj da mu se i vjetar i more pokoravaju? Kome da idemo? Lijepi pozdrav svima vama koji ste nam se možda naknadno pridružili. Kome da idemo je emisija u kojoj aktualiziramo riječ Božju našim svakodnevnim životima. Siniša nam je pročitao Evanđelje ove 12. nedjelje kroz godinu koje crkva prednastavlja, a sada je sa mnom u studiju i ovotjedni stručni suradnik u emisiji, velečasni Leonardo Šardi. Dobro nam došli, hvaljen Isus i Marija. Uvijek je hvaljen. Velečasni Leonardo, što je ova olujna noć, što znači Isusova šutnja? Evo, nakon što Isus govori o prispodobama, o sjemenu i zrnu gorošićinu kao prikazu kraljevstva Božjega, nakon tog govora Isus ulazi s učenicima u lađu. I napomenut će na nekim i drugim mjestima gospodin Isus da je potrebno imati vjeru zrna gorošice i sve će nam biti moguće. Evo, ta vjera će biti na ispitu u ovoj olujnoj noći. I oluja koja je nastala, nju možemo promatrati na različite načine. Jedan od njih može biti nesigurnost koja se događa kada ne gradimo svoj život na čvrstom temelju vjere. Oluja može biti i prikaz na koji način se nositi s olujama života, dakle ili optuživati Boga za sve loše što nam se događa, ili pak imati povjerenje da je On, iako šuti, ipak s nama na lađi našega života. Pred kraj ovog evanđelskog izvještaja čuli smo da Isus umiruje i vjetar i more. Čini nešto što čovjeku nije moguće učiniti. I gospodin Isus na ovaj način pokazuje i svoju božansku moć, a opet preispituje vjeru učenika. Nekako u svojem duhovnom životu i svi trebamo prolaziti trenutke oluja kriza i trenutke potpunog predanja. Učenici se ovdje nalaze u jednoj krizi koju su dopustili da u njihova srca utjera strah umjesto povjerenja. Pa na kraju krajeva gospodin je s njima na lađi. Iako još slabi u vjeri, ovo je bi bila prilika da Isusovi učenici prvi prepoznaju božansku moć svojega učitelja. A šutnja, ona je ispit pravog povjerenja. Vjerujem li da je i u oluji moga života Bog uz mene? Veli jedna izreka da za vrijeme ispita učitelj šuti. Ovo je bio ispit vjere, ali i potvrda da Isus pravi Bog koji ne napušta svoje ni u vrijeme životnih oluja, iako se može činiti da spava. Spava li Isus ili spava vjera učenika? Ili ako aktualiziramo u sadašnjem trenutku, spava vjera nas, katolika? Isus i kad spava, bdije nad nama. I kad ga mi ne tražimo, On bdije nad nama. No, kao da On želi da ga mi sami probudimo, kad mi želimo da On bude s nama. Događa se da se u vremenima mira Boga zaboravi, a kad nastane nevolja, onda postavljamo pitanje: a kakav je to Bog koji je dopustio da se ovo ili ono dogodi? Mi trebamo biti svjesni da živimo u vremenu i prostoru koje je obilježeno i različitim zakonima fizike i prirode. Oluje, potresi, poplave, bolesti, sve su to neizostavni dio naših života. A u svemu tome, vjera ne postoji da nas zaštiti od tih nepogoda, nego da nam pomogne spasiti naše duše. Vjera nam pomaže da sam uspravne glave i mirna srca i kad mi se poruši zemaljski dom i kad navale bujice i kad trebam prihvatiti križ bolesti. I nije to znak neke Božje uspavanosti, kazne ili udaljenosti. Već i u tim trenucima gospodin osobito bdije nad nama. Pa na kraju krajeva i On je svjestan oluja i strahova, On ih i sam prolazi. I On sam prolazi sa moću i neizvjesnost na Veliki petak. Stoga ona se razumije i s nama bdije, ali ukoliko to mi želimo. Manjak vjere može nas u trenucima životnih kriza još više uplašiti i učiniti nas beznadnim. Zato smatram da je važno u vremenima mira produbljivati što je više moguće odnos s gospodinom
kako bi u vremenima oluje bili sigurni da je on s nama, pa čak kao što smo rekli, ako nam se čini da spava. Učenici pitaju Isusa, zar ne mari što ginemo? A zaboravili su da je on s njima. Fizička smrt nije najveća tragedija koja se može dogoditi. Ali uspavanost vjere ili svjesno odbijanje Božje milosti, to su oluje koje nam mogu trajno naštetiti. Ali ako probudimo Gospodina, zatražimo njegovu pomoć, on će nas spasiti za vječnost. Ističete ovu važnost vjere, pa kako onda iz dana u dan obnavljati svoju vjeru i znači li da možemo mirno spavati uz Isusa na krmi? Uz Isusa bdjeli ili spavali sigurni smo. Trebamo prihvatiti zadatak da u svoju vjeru uranjamo sve više. Mnogi misle kako je dovoljno primiti sakramente kršćanske inicijacije i da je to dovoljno za spasenje. Vjera od nas traži razumijevanje, a da bismo razumjeli moramo upoznavati. Božja riječ, sakramenti, učiteljstvo crkve, oni nam ovdje služe kao alati koje trebamo koristiti da se još više ukorijenimo u ljubavi Božjoj, a onda neće biti razloga za strah i nemir. Sakramenti su snaga vjere u olujama života. Olako propuštanje slavlja sakramenata nikada nije dobro i oni trebaju biti redoviti u našem životu, jer i vjeru trebamo stalno napajati na njezinu izvoru, a to je Euharistija. I lijepo je vidjeti da se ljudi ponovno vraćaju u crkve. Potrebna nam je ta obnova nakon ovih kriznih dana u kojima smo i sami možemo reći bili u našim olujama i strahovima. Pa evo, dragi slušatelji, kad smo s Gospodinom, mirno spavajmo. Hvala vam puno, velečasni Leonard. Hvala vama. U danima kada grijesi nižu pobjede, a moderna koplja traže iste ciljeve, i kada te bol baca na tla, na tla ledena, praštaj i voli kao ljubav raspeta. Kada te prijatelj u nevolji ostavi, kada te izdaja u samoći prigrli, samo na tren osvrni se i zastani, mjesto za vjeru u Krista ostavi. Osloni se na Krista, kad oluje nose te. Osloni se na Krista, kada snovi ruše se. Pusti nek te grle ranjene ruke, nek te vodi u sigurne luke. Na Krista, osloni se. Nasmi se jutru, kada kiše padaju, neka sve tuge u tvom srcu stanuju, raduj se danu. Osloni se na Krista, pjeva nam Zvonimir Kalić, i upravo je. To možemo naučiti i od apostola, i čuli smo u današnjem evanđelju: Kristu se i vjetar i more pokoravaju. Zato ne bojimo se, nego vjerujemo Bogu potpuno i do kraja. S tim predanjem uđimo u novi tjedan pred nama, pa se čujemo za tjedan dana u isto vrijeme na istom mjestu. Do slušanja. Osloni se, osloni se na Krista, kada luje nose te. Osloni se na Krista, kada snovi ruše se. Pusti nek te grle ranjene ruke, nek te vodi u sigurne luke. Na Krista, osloni se na Krista.
prisloni se. Kome da idemo? Emisiju proizvodi Ured za pastoral u medijima Varaždinske biskupije.